Svečano je bilo u Opatiji na dodjeli plave vrpce Vjesnika i ove su godine hrvatski pomorci pokazali izuzetnu spretnost, hrabrost i požrtvovnost pri spašavanju ljudskih života. Ovo je 59. plava vrpca Vjesnika. Nju je 1966. utemeljio novinar i pjesnik Ratko Zvrko i književnik, a on je u to vrijeme bio urednik pomorstva u Vjesniku. Ona slavi kvalitetu čovjeka, a dodjeljuje se za poduhvat spašavanja ljudi i imovine na moru. Ove godine bilo je 6 nominacije, 3 u pojedinačnoj i 3 u momčanskoj konkurenciji. I doista odboru Plave vrpce Vjesnika nije bilo lako odabrati najhrabrije među hrabrima. Tako se u akciji spašavanja istaknuo Luka Krmić kao dobitnik Plave vrpce Vjesnika u pojedinačnoj konkurenciji koji je spasio 16 kubanskih migranata. Bila je moja noćna gvardija oko 3 sata ujutro. Primijetio sam tu brodicu, neobično je signalizirala. Inače bi se ribarice bježalo, međutim, zbog područja gdje se to nalazilo, pomislio sam da mogli možda biti migranti. Obavijestio je zapovjednicu broda te uslijedila akcija spašavanja. Što u tom čovjeku, u tom trenutku čovjek razmišlja? Bože, da nema žene i dice. Znači, bilo je samo da nema teže ozljeđenje, da nema djece. Mraku, nismo vidjeli koliko je ljudi ni šta se događa. Strah je bio prisutan kod jednih i kod drugih. Taj strah se u očima tako očitova, to me baš onako deprimiralo u tom trenutku. Bili su pothranjeni, žedni i hladni, unatoč to što je to gulf i što je to toplo. Mislim, dotakla ih jedna nevera, 10 dana su oni plutali ipak. Jedna nevera ih je dosta dotukla, tu su jedva preživjeli, rekli su da drugu ne bi. Da je pomaganje najveća sreća dokazali su i Niko Peršić i Andrija Dević, spasivši 92 migranata u Joanskom moru. Ja nisam svjestan toga, meni je više su uzbuđeni moji prijatelji i familija nego ja. Meni je to u stvari i sada još uvijek nekako to u magli i ne osjećam se nekako ponosno kao u stvari oni. Skromnost je vrlina, a Niko nastavlja obiteljsku tradiciju. Sretan sam što sam ja u stvari dobitnik te nagrade. Evo. I mogu reći da je u stvari to postala jedna obiteljska tradicija jer prije 49 godina moj barba Roko Terković je bio isto dobitnik Plave vrpce. Tako da evo, tradicija se nastavlja. To misli u glavinu, u takvim situacijama ističe Niko, potrebno ostati hladne glave. Adrenalin odradi svoje, tako da ne razmišljate puno ni o čemu drugom. Kažem, razmišljate samo da se ta akcija što prije uspješno privede kraju i tek kasnije, dok kad adrenalin splasne, onda ste pomalo svjesni u stvari sveukupnog rizika. Ipak adrenalin je učinio svoje. A poslije sam vidio u kabini, mislim, to je nakon 15 sati, ja sam bio izgreban, mislim, nisu to neke teške ozljede, ali vidio sam, to su bile modrice, izgreban sam bio, međutim, nisam ja to ništa osjetio da sam bilo di se udario. Nagradu umjesto Andrije Devića primila njegova djevojka. Osjećam se ponosno, drago mi je što Andrija osvojio ovu nagradu, isto tako mislim da su svi nominirani zaslužili i čestitam svima na hrabrosti i požrtvovnosti. Dočasnik Hrvatske ratne mornarice Dominko Radić za sebe ima 23 spašavanja. Posljednje se odigralo na Olujnom moru ispred Dubrovnika. Kad sam ih ja uspio izvaditi, vratio sam se ponovo nazad. Jer je bio dogovor između mene, kapetanije i još jednog broda da nastavimo. Zašto? Ja sam nekakvi 2,5 milje od kraja vidio jedan kajak. Hrabrost je ovog puta nadjačala Olujno more. Bijeli okrenut naopačke. E sad, nešto je isplutalo crveno. Veliki vjetar i valovi ne mogu prići, ali ne znam, srce ti ne da mira, mislio sam da je utopljenik. Svi nagrađeni i nominirani bez sumnje stavili su vlastiti život na kocku kako bi pomogli drugima, a kako kažu, to bi učinili ponovno.